Komm, izvolite. Dobar dan. Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas smo u gostima kod mojeg dobrog i dugogodišnjeg prijatelja, akademskog slikara grafičara Igora Cikuše. Igore, bok. Dobar dan. Ti si jedan od, evo, malobrojnih karlovačkih akademskih umjetnika. Malobrojnih i u našoj županiji, nažalost. U tvojoj diplomi piše da si ti slikar grafičar. Volio bih da malo pojasniš našoj publici što to znači biti slikar grafičar, za razliku od slikara, klasičnog ili recimo baš grafičara? Baš grafičara nema. Jer mi smo generacija i to je dugogodišnja praksa bila Likovna akademija u Zagrebu koja je školovala akademske umjetnike koji su istodobno dobivali saznanja i vještine u području slikarstva i vještine i saznanja u području grafike. Znači da smo, moja generacija, nas je bilo jako malo koji smo završili na samo troje 81. godine kad smo diplomirali, koji smo obuhvatili, znači, saznanja i sve ono što se mora znati u području slikarstva i u području grafike same. Znači, specijalka je bila grafička, grafičke vještine, načini izražavanja u grafici, znači crno-bijelim odnosima, a slikarstvo smo paralelno studirali u određenoj mjeri zajedno sa slikarskim odjelom. Slikarski odjel je naravno kudikamo dublje otišao u taj dio vještina, a mi smo ga se preciznije izražavali ga i školovali u području grafike. U klasičnim grafičkim tehnikama, znači ga drvorezu, linorezu, ga bakropisu, znači svim mogućim načinima otiskivanja, tisku. Znači grafika, što znači tisak. To te pitam zato što ljudi danas, nažalost, imaju sve manju edukaciju po pitanju likovne umjetnosti, barem to je moje mišljenje. I većinu si zamišljaju umjetnika jednog slikara, jel, u ateljevu koji radi prvenstveno uljenim bojama. Što znamo da je to jedan jako, jako uski segment likovnog izražavanja. Ovdje kod tebe vidim zidovima, uistinu reći svašta, ali jedan dijapazon, jednu paletu i tehnika i motiva. Da li je to tvoja uvjetovanost školovanjem ili je to tvoja želja i tvoja tendencija tako u svom radu? Tendencija rada je apsolutno obuhvatiti sve moguće teme koje ga čovjeka potaknu na rad. Znači sve ono što ti se desi danas, sutra, znači motiv. Govorimo o motivu s jedne strane. Sa druge strane, tehnika rada je onoga, čovjek mora mijenjati svoje tehnike rada, mora ga tražiti nekakve drugačije načine izražavanja. Mi smo kao jedan dio, ipak moram reći, kao školovani umjetnici sa jednom dijelom, znači tehnološkog izražavanja, tehnike rada i tako da, znači znamo se izražavati u svim različitim tehnikama. Da li to bio akvarel, pastel, crtež, uljena platna, uljena bilo kojem drugom materijalu, mediju i tako dalje, grafika i tako dalje. Uopće to je nebitno. Bitna stvar je tome da čovjek se izrazi, znači onaj svoj nekakav unutrašnji nagon, unutrašnji način izražavanja. Tu se mi kao uvjetno ću, mogu reći akademski umjetnici. Umjetnici koji su odabrali svoj poziv, koji su se školovali za to. Znači, da li to bio umjetnik u smislu glazbenog, u smislu teatra, u smislu književnosti, u smislu likovne umjetnosti. Znači, odabrali smo svoj poziv i znamo što radimo i znamo na koji način možemo ga izraziti svoj, u kojim tehnikama, u kojim načinima izražavanja. Znači, tu je jedna velika razlika između nas i ljudi koji se bave nekim vidovima umjetnosti u svojim hobijima, u svojim slobodnim vremenima. Mi kao umjetnici u likovnoj umjetnosti, tako specifično ga, tražimo svoj način izražavanja, tražimo ga neki način kako ćemo izraziti svoj sukus, svoje unutrašnje razmišljanje.
svoje emocije. I zbog toga je taj jedan široki dijapazon kod mene na mojim zidovima i tako dalje, gdje ja svaki put što god doživim negdje bilježim. Bilježim u različitim tehnikama, naravno. Nisi uvijek isti, hoćeš reći? Ne, naravno, ne, uvijek se traži nešto novo. Uvjetno rečeno novo. Ili sukus sami onoga što je bilo. Jer nije bit u tome tražiti nešto novo, nego ući u srž onoga što postoji. Igor, da li to znači da za tebe nema novog u likovnoj umjetnosti? Da pače, svaka nova crta je nova crta. Svako novo izražavanje je novo izražavanje, svaka nova riječ, novi ton u glazbi je novo. Znači, uvijek postoji novo. Ne govorim da ako je nešto napravljeno, da se ponovo ne može napraviti. Nego se radi o tome samo na koji način osoba to ponovo napravi. Ako ti povučeš crtu na papiru i ja povučem crtu na papiru, ti si je povukao, to je tvoja crta, ja sam je povukao, to je moja crta. Znači, sasvim različito doživljavanje te crte i način na koji ti to povučeš je drugačiji od moje crte. Znači, bitno je ono što se nalazi u čovjeku, na koji način on nju, tu crtu ili pokazuje svoju likovnost u načinu razmišljanja i doživljavanja. Da li to sad pak znači da za tebe je umjetnik datost, pa se on onda kroz školovanje dovodi u mogućnost da izrazi to što je već dato u njemu, ili i umjetnik se može graditi tijekom života? Znači, što hoću reći, ne samo da gradiš svoju tehničku vještinu, nego i svoju nutrinu. Da li je to proces gradnje ili je to datost, pa onda što imaš, imaš ili nemaš? Ti govoriš o talentu. Sad govorim o da li je neko umjetnik ili nije. Datosti ili talentu. Ti govoriš o talentu, talent ne postoji ga ukoliko ti ne radiš na njemu. Imam jako puno ljudi koji su bili talentirani, koji su ostali na tom nivou i nisu radili. Znači, rad je osnova svega i razvijanje u bilo kojoj sferi, u bilo kojem načinu izražavanja, bilo toga odvjetništvo, medicina ili umjetnost i tako dalje. Ako ti si talentiran, ali ako ne radiš, nisi ništa napravio. Nisi razvio svoj rad, nisi razvio svoj intelektualni nivo, nisi razvio svoju tehniku na kraju krajeva, naravno da znanje i vještina u tehnološkom izražavanju, da ti moraš nešto naučiti o tome s čime i kako i tako dalje, jel? Ali ako nema rada, talenat propada. Talenat propada. Leonardo je davno rekao, non die sine linea, nijedan dan bez linije. Znači, svaki dan crtač, likovni umjetnik mora svaki dan raditi, barem malo nešto. Glazbeni umjetnik mora svaki dan svirati, književnik, pisac mora svaki dan nešto napisati, dramski umjetnik svaki dan treba nešto vježbati. Znači, sve je to vezano za svakodnevni rad. Bez tog rada se talenat, odnosno ono što je dato, što si rekao, dato je. Dato je od Boga, od ovog i onog i tako dalje, nije bitno. Dato je, ali se mora razvijati, mora se raditi na tome. Znači, može se razvijati, hoćeš reći? Naravno. Naravno. 92. godine radim u Mješovitoj industrijskoj obrtničkoj školi Karlovac. Predajem dekorativne umjetnosti i crtanje sa osnovama obojenja soboslikarima, autolakirerima. Učim ih radu sa bojama, načinima izražavanja na zidu i to je način, ja sam u prosvjetno-pedagoškoj djelatnosti već godinama. Imam tu jedan dio zadovoljstva, zato što svi ti dečki koji završi tu školu nauče jedan dio ipak kreativnog razmišljanja, ipak jedan dio.